Pogledaj pomete, tu lijepo zdraži čar. Nije li zaista Laura nebeski dar? Njezine kose, vizdanci su klica. Pogledaj pomete, lijepo s toga lica. Ajme vidi ove dvije muške štrace, sinko, ne bi vas ni štapom takla. Kako je moj Maro lip, elegantan, ne zna kako usreći damu iz prave splitske obitelji. A ne vas dva krpaša. Kad mi se nasmije, tad manje srce me boli. Kad mi kaže, kretino, ja znam da me voli. Pomete, pomozi drugu starom svom. Što li ona vidi u prokletniku tom, da nema Mercedes? Da li bila bi s njim? Kako da se moje srce nosi s tim? No ime, majko, daj ugo za čepi više. Ja ću sve riješit, ali prije svega trebamo marendat. Ugo moj, ja ću ići pričat s Laurom. Ja ću njoj lijepo objasnit, pošto Maro dugo je čači neke pare, da on uopće nije tako boga kao što ona misli. No, se ti meni ništa brinit, ti meni samo riješi jednu picu za večeras i to je to. Ma mrekat kozijek, što si više navala s ti svojim glupostima? Pa zna nijem da snije čepilac sama preklet. Ajde matero, pusti me na miru. Ma doću u petak s onim busom četvrt popodne. E, bog. Ajde bog, bog. Ime i ova moja mater. Zamisli, dođe mi ovdje ispred svih njih i govori Mandice, moja Mandice. Ubila bi se. Sad ćeš ti vidjeti. Moja Laura, sad će svi znat da nisi fetiva, nego obična vlajnetina. Još će moj Maru bro. Dodaj prijatelja, da. Mara moj. Šta je ovo? Isuse, ko mi šalje ovako poruka? Koke, šta je ovo? Dragan, šta ona priča? Neko je napravio tvoj... Šta moj, šta? Fake face! Omg, upiši Manda Krkarka, ej, prestrašno, ja ne mogu, ovo je smrt za tvoj društveni život. Molin, što se događa? Ajme, moram vidit ko je ovo napravio, ajme, šta je ovo? Molin! Maro, ajme, sinko, s kim sam sada povlačio s lajnom? Ajme, ne, Maro moj, ajme, otkrivena sam! Maro! Ajme, sve sam izgubila! Satrat onoga ko mi ovo napravio, satrat! Dogodilo, Diego sjajno, dakle nisam te mori, čemerno, ajme. Ajme, Ugo, što su mi napravili? Ajme, sve ću ih ubit, krvi ću ih se napit, ajme, majko. Kada sam ja kriva što sam kao mala imala ovce, a ne pase, Ugo moj. Obriši te suze, pratim će Litka, kad Ugo ti daje cijelo svoga bina. Ajme, Ugo moj, uvijek sam te volila, samo mala je Maro smanta. Ljubavi moja. Pozdrav svima. Dobar dan i dobrodošli u četvrti video udruge Ideon. Nakon što smo se bavili bijegom, kiklopom i kratkim izletom, a nadamo se da ste sva ta videa već pogledali, danas se bavimo Dundom Marojem. Za početak reći ćemo nešto o Marinu Držiću. Marin Držić najpoznatiji je hrvatski renesansni komediograf.
Rođen je 1508. u Dubrovniku, a umro je 1567. u Veneciji. Bio je pjesnik, dramski pisac, autor političkih tekstova, ali bio je i glumac. Nakon što njegova obitelj osiromašuje, uz pomoć dubrovačke vlade odlazi na daljnje školovanje u Sijenu. Tamo se upoznaje sa suvremenim talijanskim teatrom koji će znatno utjecati na njegovo dramsko stvaralaštvo. Nakon kratkog boravka u Veneciji, on odlazi u Firencu gdje upućuje 4 urotnička pisma toskanskom vojvodi Kozimu Mediciju, kojeg traži financijsku i vojnu pomoć da svrgne dubrovačku aristokraciju koju je smatrao podlacima i uvede demokraciju. Nakon što na ta pisma nije dobio odgovore, Držić se razočaran vraća u Veneciju gdje je umire. Njegova najpoznatija djela su komedije Pomet, Dundo Maroje, Skup, Novela od Stanca i Tripčede u tuče, potom Pastorale, Tirena i Grižula, te jedna tragedija Hekuba. Općenita obilježja Držićevih komedija su ta da su uglavnom u prozi i na realističan način prikazuju dubrovačko društvo 16. stoljeća. One imaju nekakve stalne, lokalne tipove obilježja i situacije. Pojavljuju se likovi rastrošnih mladića, lukavih slugu, bogatih trgovaca, plemića, zaljubljenih mladića i sl. Vrlo je važno i što Držić u svojim dijelima, osim hrvatskog jezika Dubrovnika i okolice, koristi talijanski jezik, latinski jezik, najčešće iskrivljeni, takozvani makaronski latinski, ali i elemente turskog i njemačkog. Svi ti elementi drugih jezika naravno služe kao govorna karakterizacija likova, izaziva se njima komični efekt i u krajnjoj liniji sam taj lik se njima i smijava. Pomet je proizveden 1548. ispred Kneževa dvora u Dubrovniku. Ta nam je komedija izgubljena, jedino znamo da su se u njoj prvi put pojavili Dundo Maroje i drugi likovi koji će se kasnije ponovno aktualizirati u Držićevom dijelu kojim se danas bavimo. Iste je godine proizvedena i Držićeva stihovana pastorala Tirena. U njoj se Držić na pozitivan način odnosi prema Dubrovniku, njegovoj slavi i njegovoj vlasteli. U dijelu je radnja smještena u Dubrovniku, u šumi gdje žive pastiri i vile. Držićeva komedija Novela od Stanca stihovana je, najkraća njegova komedija koja se sastoji od jednoga čina sa 7 prizora. Temelji se na sukobu selo-grad. Dakle, siromašni starac Stanac dolazi u Dubrovnik kako bi prodao svoju robu. Tamo obijesni dubrovački mladići žele izvesti spačku i ismijati Stanca. Jedan od njih, Đivo, prilazi mu i uvjerava ga kako je imao susret s vilama koje su ga pomladile. Stanac, naravno, odmah poželi također biti mlad, a upravo, kakva slučajnost u tom trenutku, prolazi skupina ljudi zamaskirana u vile i obećava Stancu da ga može pretvoriti u ono što želi. On naravno bira da ga se pretvori u mladića, no ubrzo shvaća da je prevaren. Mladići mu uzimaju kozu, grudu masla i malo sira koje je ponio sa sobom, ali ostavljaju u zamjenu novac jer im nikada nije bio plan opelješiti Stanca, već se samo s njime našaliti. Stanac na to naravno poludi i želi da se varalice uhvati. Još jedna važna Držićeva komedija Skup, dakle ne skup nego skup, što znači škrt. Naravno, tema ove komedije je škrtost. Radi se o starcu Skupu koji pronađe zlato i od tada je bolesno opsjednut svojim zlatom koje skriva i ne želi da ga iko drugi nađe. Naravno, svi mu oko njega postaju sumnjivi, misle da će mu uzeti zlato, a ta njegova sumnjičavost prouzrokuje niz nesporazuma. Na posljedku, Držić je napisao i tragediju Hekubu, to nije njegov originalni tekst, već slobodniji prijevod talijanske verzije tragedije koja je u izvorniku napravljena prema Euripidovu predlošku. Najpoznatija Držićeva komedija upravo je ona kojom se danas bavimo, Dundo Maroje. To je komedija koja se sastoji od 2 prologa i 5 činova. U osnovi je djela sukob između starih i mladih. Stari su oci, mladi su sinovi. Ovaj sukob prisutan je i u Noveli od Stanca, pri čemu su starci, to jest oci, uvijek oni koji ne razumiju mlade i licemjerni su, zato što se ne sjećaju da su i oni kao mladi bili lovci i razbojnici. Primjećuje se pritom da je Držić uvijek na strani mladih. Po vrsti možemo reći da je Dundo Maroje komedija intrige, zato što sadrži velik broj likova, društvena komedija, no možda je njezino najvažnije obilježje to što je učena ili eruditna komedija.
Eruditna je komedija zbog toga što u njoj postoje nekakvi stalni odnosi, stalni likovi, pri čemu su sluge uvijek mudriji i lukaviji od svojih gospodara. Eruditna komedija zato što je u njoj glavno ismijavanje jedne karakterne osobine, a to je u ovome slučaju škrtost. Komedija je praizvedena 1551. u Vijećnici Kneževa dvora. Govoreći o njezinu kratku sadržaju, ona donosi uobičajenu temu renesanse o obiteljskom sukobu oko financijskog stanja. Radnja započinje 1550. godine kada dubrovački trgovac Maroje dolazi u Rim kako bi pronašao svoga sina Mara. Maroje je poslao Mara s 5000 dukata u Italiju kako bi obavljao poslove i trgovao, međutim Maro troši sav svoj novac na kurtizanu Lauru. Laura je također objekt želje Njemca Uga, no i jedan i drugi borbu za svoju ljubav povjeravaju u ruke svojih sluga. Ugo u ruke sluge Pometa, a Maro u ruke Popive. Pritom su i Popiva i Pomet, osim željom da udovolje svojim gospodarima, vođeni nekim vlastitim motivima. Osim što žele živjeti lagodnim životom, oni su i pretendenti za ljubav Laurine služavke, Petrunjele. Kraj komedije izgubljen je. Prvi ga je nadopunio Mihovje Kombol, koji je pretpostavio da se naravno komedija završava sretno. Naši jenci se vraćaju u Dubrovnik, Maro se pomiri sa svojim ocem i sa svojom zaručnicom, Ugo dobiva Lauru, a Pomet Petrunjelu. Kako smo rekli, djelo ima dva prologa. U prologu se izlaže svojevrsna Držićeva utopijska slika Dubrovnika, u kojoj ne bi postojali pojmovi moje i tvoje, u kojem ne bi postojalo licemjerje i prijetvornost, u kojem se, da tako citiramo iz komedije, srce ne maškarava. Dugi nos, negromant, govori ovaj prolog i objašnjava i otkriva u njemu tajnu. Tajnu da su ljudi na svijetu podijeljeni na ljude nazbilj i ljude nahvao. Ljudi nazbilj su tihi, mudri i razumni, a ljudi nahvao su prijetvorni i oholi i okrutni. Ti ljudi nastali su zbog lakomosti za zlatom. Držić je ironičan u ovome prologu. On zapravo ljudima nahvao smatra dubrovačke pleniće. Ironično im laska, a zapravo smatra da bi ih se trebalo silom oboriti. Dubrovački senatori, gospoda i obogaćeni trgovci za njega su nakaze. On donosi sliku ljudi za koje drugi misle da su pravi, a koji se zapravo otkrivaju kao sasvim obratno. Kao što smo rekli, u drugom prologu spominje se kako su likovi iz Dunda Maroja već prije postojali u komediji Pomet. Analizirajući radnju i likove ove drame, svakako možemo reći da je njezin središnji lik sluga Pomet. Pomet je tipični renesansni, lukavi, snalažljivi čovjek. On je svjestan da njegova vlastita vrlina i spretnost određuju njegov društveni položaj i zbog toga manipulira svojim tvrdoglavim i pomalo glupastim gospodarom Ugom. Pomet vrlo brzo dokazuje svoju inteligenciju i lukavstvo, no shvaća da je ono što Lauru najviše zanima kod njezinih udvarača njihovo financijsko stanje i zato stalno spominje Ugovo bogatstvo. Najvažnija je zadjelo Pometova makijavelistička filozofija. Pomet vjeruje da se svakome prilika pruža, ali da je ne zna svatko iskoristiti. On sebe smatra virtuozom fortune. Dakle, on zna u svakome trenutku kada i kako iskoristiti dobru sreću. Pomet je veliki hedonist, sladokusac. On uživa i opisi su zaista veličanstveni njegovih gozbi, njegovih kopuna, njegovog lardica, slanine. Međutim, on zna kada nije vrijeme za uživanje, već za akciju i upravo ga to čini drugačijim od drugih likova. Sada ćemo se pozabaviti vjerojatno najvažnijim citatom iz Dunda Maroja. Za početak, pročitajmo. Ma se je trijeba s vremenom akomodavat. Trijeba je biti virtuozu tko hoće renjat na svijetu. Kralj je čovjek od ljudi kad se umije vladat. Nije ga ima dinar, jer vidi mnoge s dinar mi potištene. Nije ga bit doktor, jer vidi mnoge te brigate fantastike. Trijeba je bit pacijent i ugodit zlu bremenu, da se pak dobro vrijeme uživa. Pođimo od samog leksika ovog citata. Trijeba naravno znači treba. Vremenom, ne dajte da vas buni ovo B, radi se o V. Vremenom, to jest vrijeme. Akomodavat znači prilagođavati se. U prvom dijelu, dakle, Pomet kaže da se treba prilagođavati vremenu. Njegova koncepcija virtuoza, to jest virtuoza, je
Kao sposobnog pojedinca koji se razborito uzdiže nad nesposobnu prijetvornu svjetinu, nadaren vrlinom koju uvjetuje urođena valjanost, inteligencija, prilagodljivost i vještina da se u pravom času energično i mudro postupi na svoju korist. Dakle, samo virtuoz može renjat na svijetu, odnosno vladati. Ovo je izravno povezano sa Machiavellijevim djelom Vladar u kojem se iznosi slična koncepcija. Dakle, kralj je čovjek od ljudi kad se umije vladat. Nije potrebno imat novac, zato što su i mnogi sa novcem nesretni. Nije potrebno biti doktor, jer su mnogi doktori također puni briga i svojih vlastitih problema. Treba biti pacijent, ne misli se pacijent doktora, nego strpljiv. Dakle, pacijent znači biti strpljiv. Treba biti strpljiv i čekati da zlo vrijeme prođe, kako bi se moglo iskoristiti fortunu i uživati u dobrome vremenu, dakle u posljedicama svojeg pametno izvedenoga čina. Još jedna važna karakteristika ovoga dijela koju moramo spomenuti, antipetrarkizam. On se očituje u dijelovima u kojima se pomet udvara Petrunjeli. Naime, ti su dijelovi prožeti erotskim aluzijama, lascivnim jezikom, nekakvim pučkim doskočicama. Svakako, u tome se segmentu Držić poprilično udaljava od Petrarke, koji je svoju Lauru opisivao kao idealiziranu ženu. Njihova ljubav je bila platonska, savršena. Ipak, možda je najveći otrovni žalac Držićev vidi se u samom imenu Laure. Idealna Petrarkina ljubav sada je rimska kurtizana. Ipak, i tu dolazi do obrata na samome kraju dijela. Laura uopće nije Rimljanka. Laura je naša cura, Mandalijena. I ona je zapravo našijenka. A svi susreti našijenaca u Držićevu dijelu izrazito su toplo i vedro opisani. Za naše ljude nema ničeg ljepšeg nego kada u stranoj zemlji pronađu nekoga ko govori njihovim jezikom. Još je jedna našijenka i Petrunjela, Laurina služavka. Za njezinu se naklonost s pometom natječe Popiva. Popiva je od pometa različiti po tome što ne uspijeva shvatiti da je potrebno iskoristiti dobar trenutak i se treba prilagođavati vremenu i iskoristiti fortunu i zbog toga Popiva i njegov gospodar Maro na kraju izlaze kao gubitnici u srazu s pometom. Maro je naravno potpuno nesvjestan ovoj problematike fortune. On samo uživa u svojim ljubavnim i nekakvim seksualnim željama. Njegov posao, trgovanje, za njega je potpuno nevažan, on troši očev novac, rasipanje i bahat i zbog toga naravno na kraju ostaje bez novca, ali ipak s obzirom na to da je Držićevo djelo komedija, pretpostavljamo da i Maro dočeka sretan kraj na kojem se pomiri s ocem i svojom zaručnicom koja ga dolazi tražiti u Rim. To bi bilo sve od nas, ne zaboravite pogledati i ostala tri videa i vidimo se uskoro kada ćemo obrađivati neko novo djelo.